Pozdrav, moje ime je Vatroslav Supa-Bakša, a u sljedećoj lekciji bavimo se teoremom maksimalne snage. Da bismo bolje shvatili osnovne zaključke teorema maksimalne snage, prvo ćemo se podsjetiti snage u izosmjernim krugovima, definirat ćemo kako se računa stupanj korisnosti na realnom naponskom i realnom strujnom izvoru. Prema zakonu očuvanja energije vrijedi da je iznos snage koju aktivni elementi daju u krug jednak iznosu snage koja se troši u krugu. Kad govorimo o aktivnim elementima, tu mislimo na naponski i strujni izvor. Snagu na naponskom ili strujnom izvoru možemo odrediti kao napon puta struja. Snagu na električnom otporniku možemo odrediti prema sljedećim izrazima. Ako znamo ovu struju koja prolazi kroz otpor R, onda ćemo tu snagu na primjer dobiti kao I kvadrat puta R. Naravno da taj izraz možemo još izraziti na sljedeće načine pomoću Ohmovog zakona. Ako bismo izjednačili prema zakonu očuvanja energije snagu koju daje naponski izvor i snagu koja se razvija na električnom otporniku, dobili bismo ovako nešto. Dijeljenjem ovog izraza sa I dobit ćemo da je U jednako I puta R. To jest, odavdje smo ponovo došli do Ohmovog zakona. Idemo sad u nastavku pokazati kako odrediti stupanj korisnosti na realnom naponskom izvoru. Kroz ovo trošilo RT prolazi struja I. Iznos te struje možemo odrediti pomoću Ohmovog zakona. Dijelimo napon ovog izvora kroz RI plus RT. Da bismo došli do stupnja korisnosti, mi zapravo moramo odrediti kolika se snaga razvija na ovom trošilu RT, te koliko je snagu dao izvor. U slučaju kad je ovaj otpor RI jednako 0, onda će se sva ova snaga sa izvora prebaciti na ovo trošilo. To jest, u tom slučaju će biti korisnost 100%. E sad, ajmo vidjeti kolika je ta korisnost u slučaju ovakvog realnog naponskog izvora. Prvo ćemo odrediti snagu na ovom tu naponskom izvoru. Snagu na naponskom izvoru računamo kao E puta I. Ovu struju I smo ovdje raspisali pomoćom ovog zakona, te dobijamo izraz E na kvadrat kroz RI plus RT. Idemo dalje raspisati snagu koja se razvija na ovom trošilu RT. To nam je kvadrat struje I puta otpor tog trošila. Struju I ćemo ponovo iz ovog zakona uvrstiti ovdje tu. To nam je E kroz RI plus RT. Te kad malo sredimo ovaj izraz, dobijemo E kvadrat RT kroz RI plus RT sve na kvadrat. I sad kao što smo uvodno opisali, korisnost možemo dobiti tako da podijelimo snagu koja se razvija na ovom trošilu RT kroz snagu koju daje ovaj naponski izvor. U slučaju idealnog naponskog izvora ovaj omjer će biti 1, zato što će ova sva snaga se razviti na ovom trošilu RT. E sad, ako vrstimo ove izražene izraze za snagu na naponskom izvoru i trošilu RT, dobit ćemo sljedeće. Unutar ovog dvojnog razlomka vidimo da možemo kratiti E kvadrat i E kvadrat, te ovaj kvadrat i RI plus RT. Te ćemo dobiti da se korisnost na realnom naponskom izvoru računa kao omjer RT kroz RT plus RI. To je vrijednost koja je manja ili jednaka od 1. U slučaju kada je otpor trošila puno veći od unutarnjeg otpora izvora, onda će ova korisnost zapravo težiti prema vrijednosti 1. Idemo sad pokazati kako odrediti stupanj korisnosti na realnom strujnom izvoru. U ovom slučaju prvo ćemo odrediti ponovo kolika je snaga ovog tu strujnog izvora. Znači, računamo koliki je pad napona na ovom tu strujnom izvoru. To nam je zapravo napon između ovih tu priključnica A i B, jer se radi o paralelnom spoju, puta ova struja IK. Ovu struju IK možemo raspisati kao napon na ovim tu priključnicama A, B, kroz ova tu paralela RI i RT. U puta U nam daje U na kvadrat, a paralelu otpora RI i RT možemo raspisati kao, na primjer, umnožak otpora kroz njihov zbroj. Sređivanjem ovog izraza dobijamo formulu za izračun snage ovog tu realnog strujnog izvora. Idemo sad pokazati kako odrediti snagu na ovom tu otporu RT. U ovom slučaju snagu nam je lakše raspisati preko napona i sad ponovo postavljamo izraz za korisnost. Znači, korisnost je omjer snage koju smo dobili na trošilu i snage izvora.
Pa idemo vidjeti sad kolika je to korisnost. Uvrstit ćemo U kvadrat kroz RT kao snagu koja se razvija na trošilu i ovaj cijeli izraz kao snagu koja se razvija na izvoru. Kad pokratimo U kvadrat te RT i RT, dobit ćemo da se korisnost u ovom slučaju računa kao RI kroz RI plus RT. Ta vrijednost omjera će ponovno biti broj koji je manje ili jednak od 1. Uočite da se u odnosu na realni naponski izvor ovdje sad u brojniku pojavio unutarnji otpor izvora. U slučaju kad je unutarnji otpor izvora puno veći od otpora trošila, onda će ova korisnost zapravo težiti prema vrijednosti 1. I to je ono što smo rekli zapravo, kad je ovaj RI beskonačno velik, onda sva struja se zatvara kroz ovaj RT i govorimo o idealnom strujnom izvoru. Idemo sad na temelju svega navedenog pogledati što je teorem maksimalne snage. Imamo na primjer ovako na raspolaganju jedan realni naponski izvor, te u ovoj mreži imamo ovako spojen jedan voltmetar, ampermetar i wattmetar. Pomoću wattmetra ćemo vidjeti koliko će se zapravo snaga razvijati na ovom trošilu RT. Pomoću ampermetra ćemo zapravo znati kolika struja prolazi kroz ovu tu strujnu granu wattmetra i pomoću voltmetra ćemo moći zapravo saznati koliki je pad napona na ovoj naponskoj grani wattmetra. Pitanje glasi, na koju vrijednost moramo postaviti otpor ovog trošila u ohmima da bi se na tom trošilu razvijala maksimalna snaga. Ovdje su nam zadani parametri izvora. Tako vidimo da imamo podešeno RI na 3 ohma i elektromotorna sila je 8 V. Kako ćemo mijenjati ovaj otpor trošila? Pratit ćemo što se događa sa pokazivanjima na mjernim instrumentima. Vidimo na primjer, ako sad krećemo smanjivati otpor trošila, da snaga pada. U jednom trenutku kad je otpor trošila 0 ohma, snaga je naravno bila 0 W. Dalje kako povećavamo otpor ovog trošila, vidimo da se korisnost izvora povećava, ali snaga se više i više pada. To možemo pratiti i na grafu. I sad je pitanje, na koliko vrijednost moramo postaviti otpor tog trošila da bi snaga bila maksimalna. Pa vidimo točno kad smo podesili otpor trošila na vrijednost unutarnjeg otpora izvora. Znači kad su te dvije vrijednosti iste 3 i 3, da ovaj wattmetar pokazuje najveću vrijednost. To jest, kad gledamo ovu gore krivulju, vidimo da dobijamo točno maksimum ove funkcije. Što iz navedenog možemo zaključiti? Kada je unutarnji otpor izvora jednak otporu trošila, na trošilu će se razviti maksimalna snaga. Tu maksimalnu snagu možemo ponovo odrediti kao I kvadrat puta RT. Ovaj izraz smo prethodno izveli. Ova funkcija opisuje kako se mijenja snaga na trošilu u ovisnosti o otporu trošila RT. I sad kad bi derivirali ovu funkciju, te tu prvu derivaciju izjednačili s nulom, dobili bismo rješenje ove jednadžbe da je RT jednako RI. Pa to je upravo zaključak koji smo ovdje vidjeli na temelju ove simulacije. Kako su mijenjali otpor trošila, tako se mijenjala snaga. Snaga je bila maksimalna u onom slučaju kad je otpor trošila bio jednak unutarnjem otporu izvora. Kad uvrstimo umjesto ovog RI RT, te ovo tu kvadriramo i skratimo, dobit ćemo da je maksimalna snaga zapravo jednaka E na kvadrat kroz 4 RT. Ako se sjetimo izraza za korisnost na realnom naponskom izvoru, dobit ćemo da je korisnost u ovom slučaju 50%. Što pamtimo o teoremu maksimalne snage? Kad je unutarnji otpor izvora jednak otporu trošila, u tom slučaju na trošilu će se razvijati maksimalna snaga. U tom slučaju će korisnost izvora biti svega 50%. U kojem slučaju ćemo raditi prilagođenje na maksimalnu snagu, to jest kad ćemo koristiti teorem maksimalne snage? Pa isključivo kad govorimo o područjima elektrotehnike vezanima uz elektroniku, telekomunikacije, radiotehniku i automatiku. Kad govorimo o području energetike, tu ovaj teorem neće naći primjenu, zato što nam je u području energetike bitna maksimalna korisnost. Dok u području elektronike, telekomunikacije, radiotehnike, automatike, na primjer, nam je bitna maksimalna snaga. Na primjer, želimo maksimalno pojačati neki signal.
Dok u slučaju energetike želimo napraviti prijenos električne energije uz što manje gubitke. I zato nam je bitna maksimalna korisnost. Zapamtimo, maksimalna snaga ne odgovara maksimalnoj korisnosti. U prvom primjeru imamo zadan naponski izvor od 20 V unutar otpora 2 ohma koji predaje trošilo RT snagu PT uz stupanj korisnosti od 0,8. Moramo odrediti koliki je iznos snage trošila. To možemo napraviti na sljedeći način. Prvo ćemo napraviti šemu ovog tu realnog naponskog izvora, te ćemo spojiti trošilo RT na priključnice A i B. Korisnost za realni naponski izvor smo definirali na sljedeći način. Zadani su nam svi podaci eta i RI. Poznavanjem eta i RI odavde možemo doći do otpora ovog tu trošila RT. Kad izrazimo RT iz ovog izraza i uvrstimo zadane podatke, vidjet ćemo da je otpor ovog trošila 8 ohm. I sad ovu snagu možemo proračunati, na primjer, pomoću izraza I kvadrat RT. Prvo ćemo izračunati struju koja prolazi kroz ovo trošilo RT, primjenjujemo Ohmov zakon, dijelimo E kroz RI plus RT i uvrštavamo numeričke vrijednosti. Kad smo izračunali struju, snagu dobijamo kao I kvadrat RT. I ta snaga iznosi 32 W. U B dijelu zadatka moramo odrediti koliki bi bio stupanj korisnosti ako bismo trošilo RT priključili na ekvivalentni strujni izvor. Kad određujemo ekvivalentni strujni izvor, onda nam ove RI, unutarnji otpor izvora, prelazi u paralelu sa ovim strujnim izvorom. Korisnost realnog strujnog izvora određuje se prema sljedećem izrazu. To je RI kroz RI plus RT. Primijetit ćemo da sad ovdje u brojniku više nije RT. Kad uvrstimo zadane podatke, RI smo tu odčitali, to je 2 ohma, a RT smo izračunali da je 8 ohma, dobit ćemo da je sad korisnost izvora svega 20%. U C dijelu zadatka moramo odrediti koliki bi trebao biti otpor trošila tako da se trošilu preda maksimalna snaga te koliki iznos te maksimalne snage. Sjetimo se, kad radimo prilagođenje na maksimalnu snagu, da otpor trošila mora biti jednak unutarnjem otporu izvora. Pa ćemo to i napisati. U tom slučaju, ovaj otpor trošila iznosi 2 ohma. Kako sad odrediti tu maksimalnu snagu? Možemo uzeti gotovo izvedeni izraz za izračun maksimalne snage na ovom trošilu RT. To nam je E kvadrat kroz 4 puta RT. E nam je zadano, elektromotorna sila to je 20 V, RT nam je u ovom slučaju sad 2 ohma. I kad izračunamo maksimalnu snagu, ona iznosi 50 W. Vidimo da se sad snaga promijenila sa 32 W na 50 W kad smo napravili promjenu otpora sa 8 ohma na 2 ohma. U drugom primjeru moramo odrediti za koliko se treba promijeniti iznos otpora R2 tako da se na tom otporu razvija maksimalna snaga te koliki iznos te maksimalne snage. Idemo prvo vidjeti kolika se snaga uopće u ovakvom spoju razvija na otporu R2. Tu ćemo napraviti transformaciju ovog tu realnog strujnog izvora u ekvivalentni realni naponski izvor. Vidimo da nam je ovaj tu strujni izvor I3 paralelno spojen sa ovim otporom R1. To znači da možemo ovako napraviti ekvivalentni realni naponski izvor. Ovaj otpor R1 sad ide u seriju sa ovim naponskim izvorom E1. Kako dobijemo iznos ovog tu napona E1? Množimo struju I3 puta otpor R1. I onda nam ovaj napon E1 iznosi 10 V. Ova dva naponska izvora možemo ovako sad spojiti u jedan ekvivalentni naponski izvor, a ova struja I2, to nam je struja koja prolazi kroz ovaj otpor R2, a ujedno i otpor R1. S obzirom da smo sad ovdje dobili serijski spoj, možemo vrlo jednostavno postaviti Ohmov zakon za izračun struje I2. Struja I2 nam je onda jednaka napon izvora, to je E1 plus E2, kroz ukupan otpor kruga, to je R1 plus R2. Snaga koja se razvija na ovom otporu R2 sad je onda jednaka I2 na kvadrat puta R2, te ta snaga iznosi 36 W. Idemo sad vidjeti za koliko će se promijeniti ta snaga
te za koliko se mora promijeniti ovaj otpor R2 ako želimo ovdje dobiti maksimalnu snagu na otporu R2. Ono što možemo prepoznati sad u ovoj šemi da zapravo imamo model realnog naponskog izvora. Ovaj R1 će nam zapravo predstavljati unutarnji otpor ovog tu izvora E. To će zapravo značiti da onda ovaj otpor R2 crtano mora biti jednak otporu R1. Kad su ovo tu dva otpora jednaka, u tom slučaju na ovom trošilu se razvija maksimalna snaga. To direktno slijedi iz teorema o maksimalnoj snazi. I sad moramo ponovo odrediti koliko iznosi ova struja I kroz ovo trošilo. Vidimo da nam je ovaj ukupan napon E jednak zbroju napona E1 i E2 i on iznosi 18 V. Rekli smo da je otpor R2 crtano sad 2 ohma, te se onda taj otpor morao promijeniti za 2 ohma. S obzirom da on ovdje bio 4 ohma, on je ovdje sad 2 ohma, promjena otpora je 2 ohma. Kad vrijednost ovog otpora bude 2 ohma, na ovom trošilu se razvija maksimalna snaga. I sad računamo maksimalnu struju koja prolazi kroz ovaj tu strujni krug. Ponovo postavljamo Ohmov zakon, to nam je E kroz R1 plus R2 crtano, te ćemo dobiti da maksimalna struja iznosi 4,5 ampera. Poznavanjem struje i ovog tu otpora možemo se doći do maksimalne snage i ona iznosi 40,5 W. Do istog iznosa za snagu mogli smo doći preko izraza E na kvadrat kroz 4R2 crtano. Što je zaključak cijele priče? Snaga se povećala sa 36 W na 40,5 W ako smo iznos ovog to otpora R2 smanjili za 2 ohma, te sad taj otpor iznosi 2 ohma. U ovom slučaju su ova to dva otpora jednaka, te govorimo o primjeni teorema maksimalne snage. U ovom slučaju korisnost ovog realnog naponskog izvora će biti svega 50%. I za kraj, provjerite svoje znanje. Rješenje zadatka potražite u opisu ovog videa, zapratite kanal i vidimo se u sljedećoj lekciji.